Državna matura, 2025. godina, ljetni rok matematika. 11. zadatak. Na kojoj je slici prikazan graf kvadratne funkcije f od x minus x kvadrat plus bx plus c? Koji je koeficijent c manji od 0? Ovo je vrlo važan uvjet. Ponuđeni su a, b, c i d. A i b su parabole okrenute naopako, a u CD možete pogledati u svom primjeru, parabole su okrenute prema gore. Ono što svakako ovdje nam uvjetuje ovaj negativan koeficijent ispred kvadratnog x-a. Prepisat ću. F od x jednako je minus x na kvadrat plus bx plus c. Dakle, ako je vodeći koeficijent manji od 0, tada će graf, odnosno parabola, uvijek biti okrenuta ovako. Što trebam potražiti na tom grafu? To su mi nul točke, x prvi i x drugi. Ono što mogu na našem grafu ovdje pronaći, na primjer u A zadatku, da mi je nul točka 1, a druga nul točka je ovdje, odnosno 4. To ću se i zapisati. Dakle, za y jednako 0 dobivam prvi x jednako je 1, a druga nul točka x drugi je 4. To će mi sad pomoći da razriješim zadatak. Ono što moram paziti u zadatku je da mi je c manji od 0. To mi je glavni uvjet da pronađem koje je rješenje od ove dvojice. Dakle, svakako je graf okrenut prema dolje, pa mogu gledati ovaj i ovaj primjer. Probat ćemo riješiti sustavom jednadžbi. Što radim? Ove nul točke moram ubaciti u našu formulu. Minus x na kvadrat plus bx plus c jednako je 0 i kad ubacim jedinicu i četvorku dobit ću sustav. Jedinica. Minus pa 1 na kvadrat, to je 1. Plus b puta 1, to je b. I plus nekakav c jednako je 0. Druga, ubacujem četvorku. Minus pa 4 na kvadrat je 16. Plus b puta x, dakle 4b. I plus c jednako je 0. Ovaj sustav riješit ću metodom suprotnih koeficijenata. Što trebam napraviti? Ovdje prvu jednadžbu pomnožim sa minus 1. Želim se riješiti ovog c. Promijenit će se predznaci. 1 minus b minus c jednako je 0. Druga mi ostaje taka kakva jest. Minus 16 plus 4b plus c jednako je 0. Oznaka metode suprotnih koeficijenata. I računam. Minus 16 plus 1, to je minus 15. Zatim 4 manje 1b, to je plus 3b. C mogu skratiti i jednako 0. Ovdje mi ostane 3b jednako je plus 15. I ako podijelim sa 3, dobit ću da je b jednako 5. Sad mi ostane još samo da pronađem ovaj c. Dakle, uvrstit ću ovdje u nekakav standardni oblik, na primjer ovdje, uvrstit ću ovu peticu kao b. 1 minus, umjesto b upišem 5, minus c jednako je 0. Odavde možemo pronaći c. Dakle, 1 manje 5 su minus 4, ako ga prebacim na drugu stranu, bit će mi 4. Ovdje mi ostane negativan c. Podijelim sa minus 1 i dobijem da je c jednako minus 4. Ovo što smo sad dobili pokazuje da je u ovom primjeru pod a u stvari c manje od 0, a to je ono što mi treba. C je minus 4. Kako izgleda ta funkcija? F od x je jednako minus x na kvadrat, b mi je 5, dakle plus 5x i plus c, a c mi je u stvari negativan 4. Odgovor u ovom zadatku je pod a. Isto možete napraviti sa nul točkama u B zadatku
probati preko sustava jednadžbi pronaći, ali mislim da će se pojaviti da je ovaj C pozitivan. Dakle, B ne može biti odgovor. 12. zadatak. Ovdje imamo graf funkcije f prikazan na slici. Pitanje je koliko iznosi najmanja vrijednost funkcije f na intervalu od -4 do 6. Označit ću si 0, -1, -2, -3, -4. Dakle, od ove točke do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prisjetimo se. Minimum funkcije tražimo, dakle, gdje je za koji x je y najmanji. Dakle, gdje je po y najmanja vrijednost. Ovdje vidim da funkcija u stvari postiže maksimum. Tu mogu si označiti maksimum. Također, idemo dalje, slijedim funkciju i vidim da u ovoj točki u stvari postiže nekakav minimum. Dakle, zanima me ova točka. Za maksimum bio bi x -1 -2 postiže maksimum 2. Dakle, maksimum bi ovdje bio u stvari -2, 2. Minimum tražim na isti način. Dakle, jedino je ova točka tu najniža na ovom intervalu. Dakle, to bi bio po x-u 2, 3, 4, a y postiže najmanju vrijednost, to bi ovdje bio -2. Dakle, minimum mogu zapisati za x je 4, postiže vrijednost y -2. Pitanje je koliko iznosi najmanja vrijednost funkcije f na intervalu. To bi vrijednost funkcije je y. Dakle, najniža vrijednost je -2. Pa bi onda odgovor ovdje bio B. U 13. zadatku imamo nekakav niz. Potrebno je iskopati bunar dubok 20 metara. Za kopanje prvog metra cijena je 30 eura, a za svaki sljedeći 8 eura više. Dakle, diferencija u ovom nizu je svaki puta po 8 eura. 8 eura više od prethodnog metra. Kolika je cijena cijelog iskopa? Aritmetički niz treba nam prvi član. Prvi član kaže prvi metar je 30 eura. Ovo ću si ovako zapisati. Za svaki sljedeći 8 eura više. Znači, drugi član bio bi ovih 30 plus 8 eura. Dakle, sljedeći bi bio 38 eura. Treći član bio bi za 8 eura više. To je 46 eura. Dakle, vidim da je diferencija ovdje po 8 eura. To ću si zapisati. Diferencija 8 eura. Prvi član je 30, to mi je važno. Diferencija mi je važna. I ono što trebam pronaći je zadnji član. Dakle, ovdje bi bio A20 član kojeg moram pronaći po formuli. Formula ide ovako. A n-ti član je u stvari prvi član plus n-1 diferencija. Dakle, 19 puta idemo po 8 eura. 20. član dobivam, prvi član je 30 eura plus 20 minus 1, to je 19 puta diferencija je 8 eura. Dakle, 20. član 30 plus 19 puta 8 na kalkulator nam daje 182 eura. Ovo bi bila cijena zadnjeg metra. Zašto su mi potrebna ova tri podatka? Kaže ovdje, kolika je cijena cijelog iskopa? Dakle, trebali bi sad pozbrajati sve ove članove. Od prvog do zadnjeg 20. Postoji formula za sumu svih članova. Dakle, to bi bio S20. Formula glasi ovako i možete ju pronaći u formulama koje ste dobili uz pisanje testa. A prvi plus A zadnji, 20. kroz 2. Ovo kad uvrstim sve podatke dobivam sljedeće. N je dakle 20 puta prvi član je 30 plus zadnji član je 182 kroz 2. Skratit ću ovdje 22 i dobijem da je suma
svih 20 članova ovako. 10 mi je ostalo kod skraćivanja puta 30 plus 182 je 212. Kad se ovo tu pomnoži, dobijem 2120 eura. Ovaj rezultat nalazi se u ponuđenim i odgovor je D. 14. zadatak je dosta trivialan. Koja od navedenih tvrdnja vrijedi za svaka dva slična trokuta? Dakle, slični trokuti, oni mogu biti različite veličine, ali postoji koeficijent ili povećanja ili smanjivanja među stranicama, međutim, to ne vrijedi među kutovima. Da vidim, opsezi su im jednaki, ne mora biti točno. Dakle, slični jesu, ali ovaj tu je veći, prema tome ima i veći opseg. Dakle, ovo ne može biti rješenje. Površine su im jednake. Isto tako, kao i opseg, površine ne moraju biti jednake. Mjere unutarnjih kutova su im jednake. Ovo je važno. Dakle, kut, bez obzira kako se trokut povećava, kutovi uvijek ostaju isti. Dakle, ne može biti više od 180 stupnjeva i ako su trokuti slični, kutovi ostaju jednakih mjera. Dakle, ovi kutovi su uvijek istih mjera. Ovo je točno. Odgovarajuće visine su im jednakih duljina. Dakle, visina ovog malog trokuta nije nikako jednaka kao visina ovog velikog trokuta, iako su trokuti slični. Prema tome, odgovor je C. 15. zadatak možemo riješiti na zadanoj slici. Na skici je prikazana kružnica sa središtem u točki O. Dužina AB je promjer te kružnice, a trokut OBC je jednakostraničan. Ovdje imamo nekoliko važnih podataka i jedan poučak. Ako je trokut jednakostraničan, znači da su mu svi kutovi jednake veličine. Prema tome 180 stupnjeva razdijelim na 3 jednaka kuta, svaki je po 60 stupnjeva. Već u ovaj ovdje trokut upisat ću si svugdje da mi je 60 stupnjeva. Imam poznato da ako je ovo promjer kružnice, onda je obodni kut nad promjerom uvijek pravi kut. Dakle, ovdje mora biti pravi kut, to je 90 stupnjeva. Iz toga mi proizlazi da je ovaj ovdje mali dio u stvari 30 stupnjeva. 30, 60, ispadne 90 stupnjeva, pravi kut. Što se traži u zadatku? Koliko iznosi mjera kuta x? Dakle, traži se ovaj ovdje. Kako ćemo to razriješiti? Na više načina možemo. 60 stupnjeva ako je ovdje, pređem na ovaj ovdje trokut i tu mora biti 120 stupnjeva. Zašto? Zajedno 120 i 60 daju 180 stupnjeva, odnosno ovaj ispruženi kut. Sada imam ovdje 30, ovdje 120 i ovdje mogu pronaći x. Ako od 180 oduzmem 120 i još 30, to je 150 stupnjeva, ostaće mi još razlika 30 stupnjeva. Dakle, ovaj x ovdje je također 30 kao i ovaj ovdje. I ovo bi trebalo biti konačno rješenje. Da vidimo da li je ponuđeno u odgovorima. Pod A ponuđeno je 30 stupnjeva. To je točan odgovor. 16. zadatak također možemo riješiti u manje od 1 minute. Na skici je prikazan kvadar i trebamo pronaći koji od navedenih pravaca siječe pravac BH. Gdje nam se nalazi BH? Ovdje mi je točka B, odnosno vrh P, ovdje mi je vrh H. Ako ovdje povučem pravac, moći ću analizirati što se dalje događa. Pravac BH nalazi se ovdje. Da vidimo ostale pravce. Koji od navedenih pravaca siječe BH? Ponuđene su nam AC, AD, AE i AG. Gdje nam se nalazi AC? AC nalazi se ovdje dolje u bazi. Prema tome, ako ga povučem, vidjet ću da on nema nikakve veze sa našim BH pravcem. Dakle, nalazi se ovdje dolje. Zatim, AD, gdje nam se on nalazi? AD nalazi se ovdje.
Ako povučem pravac, vidjet ću da ni on nema nikakve veze s ovim crvenim. Dakle, nije ni ovo rješenje. Zatim imam AE. AE nalazi se ovdje na bočnom bridu. I ako povučem, vidim da ni on nema nikakve veze s ovim crvenim. Zadnje je ponuđeno AG. To bi trebalo biti točan odgovor. Da vidim. AG je također ova neka prostorna dijagonala. I ako ju povučem, dobit ću u stvari pravac koji se sjeće sa ovim crvenim pravcem. Dakle, u ovoj točki. Prema tome, odgovor je D. AG. U 17. zadatku ponovo imamo geometriju prostora. Volumen valjka iznosi 24 pi cm kubičnih. Zapisujem odmah 24 pi cm na treću, a njegova visina jednaka je duljini promjera osnovice. Dakle, visina valjka jednaka je duljini promjera. Promjer je 2r. Odavde mogu si odmah podijeliti sa 2 i dobit ću da je visina kroz 2 jednaka u stvari radijus. Ovaj podatak će mi trebati. Kolika je visina tog valjka zaokružena na 2 decimalna mjesta? Dakle, traži se ovdje kolika je visina. Kako ću ovo razriješiti? Pa iz formule za volumen imam sljedeće. Dakle, baza puta visina, to je volumen, jednak je 24 pi. Baza mi je po formuli r na kvadrat pi puta visina neka ostane h, jednako je 24 pi. Već ovdje mogu neke elemente skratiti s obje strane. Pi i pi skratim. Dalje uvrstit ću umjesto r na kvadrat imam r je h kroz 2. Dakle, ovdje će biti h na kvadrat kroz 2 na kvadrat, to je 4. Puta h jednako je, ostalo mi je ovdje 24. Ako obje strane pomnožim sa 4 da se maknem ovog nazivnika, ostaće mi 4 skratim s 4, ostane mi h na kvadrat puta h, to je h na treću. A ovdje, s druge strane, 24 puta 4, to je 96. Prema tome, h na treću je 96. Ono što trebam izračunati je treći korijen iz 96. H će mi ispasti jednako na kalkulator, to je 4,5788. Kolika je visina tog valjka zaokružena na 2 decimalna mjesta? Dakle, 4,57 i odbacujem osmicu, prema tome ovdje je 58. U odgovorima pronalazim B, 4,58, zaokruženo na 2 decimalna mjesta. Odgovor ovog zadatka je B. U 18. zadatku imamo vektore. Na slici su prikazani vektori A i B. Ono što trebamo pronaći, kaže zadatak, čemu je jednako A plus B. Dakle, ovdje bi trebalo za početak nacrtati zbroj vektora A i B. I to ide ovako. Vektor A završava ovdje. Tu treba se nastavljati vektor B. Prema tome crtam ovako. Vektor B, početna točka, moramo biti ovdje. Gdje završava? Vidim da ide 2 u desno i 4 dolje. 2 desno, 4 dolje, to bi bilo ovdje. Precrtam vektor B ovako. I gledam. Zbroj A plus B je sljedeći. Od početka vektora A do završetka vektora B. Ovo bi bio zbroj. Dakle, ovo je A plus B. Čemu je jednako A plus B? Vektor A plus B imamo od početne točke A, a ta točka vektora a ta točka iznosi ovako. Koordinate su, imamo ovdje 1, 2,
3, dakle tu je minus 3 po x-u i po y je 1, 2. Odnosno vektor a plus b počinje ovdje. Minus 3 i 2. Završna točka nalazi se ovdje. To bi mi po x-u bilo 1, 2, 3, dakle 3 po x-u i po y je minus 2. Ovdje je minus 2. Pišem x2 minus x1 minus 3 ponovo, to mi je i, plus y2 je minus 2, oduzimam y1, to je 2, i to mi je j. Dakle, formula ide ovako. Za nekakav vektor trebam uzeti x2 minus x1 i tome dodajem y2 minus y1 j. Te formule pronaći ćete u vašim formulama koje ste dobili uz rješavanje mature. Dakle, moj dobiveni vektor ide ovako. 3 minus minus 3, to je pozitivno, to je 6i, i tome dodajem minus 2 minus 2, to je minus 4j. Ovo bi trebala biti formula za ovaj vektor. Da vidim što je ponuđeno u rješenjima. Evo ga, d. Dakle, 6i minus 4j. Ovo je točno rješenje. 19. zadatak. Koliko iznosi medijan skupa podataka? Imam ovdje 12, 14, 11, 11, 13, 15, 11, 14. Dakle, trebam ih za početak poredati sve po veličini. Vidim da imam 11 i 11. To su mi najmanje vrijednosti. Zatim imam jednu dvanaesticu. Zatim imam 13 jedan put. 14 imam 2 puta. 14, 14. I 15 je 3 puta. 15, 15, 15. Za razliku od aritmetičke sredine gdje trebam zbrojiti i podijeliti sa brojem podataka, medijan je jednostavniji. Tražim srednji podatak. Uzmem si s lijeve strane i s desne strane po 1. Zatim ponovo, ponovo, ponovo i onaj koji mi ostaje u sredini, to je medijan. Ovdje je odgovor 14. Ako je broj neparan, onda je lako odrediti medijan. Ako je broj paran, onda morate središnje dvije vrijednosti zbrojiti i podijeliti sa 2. Ovdje je odgovor 14. I zadnji 20. zadatak u ovom dijelu kaže ovako: u narednom je razredu 20 učenika. Nastavnik slučajnim odabirom proziva jednog učenika. Koliko iznosi vjerojatnost da nije Lara prozvana? Ovdje je podebljano crnim slovima da Lara nije prozvana. Ponuđeni su 0,8, 0,9, 0,95 i 0,99, dakle nisu postoci, nego u obliku decimalnog broja. Što trebamo ovdje promatrati? Ukupan broj učenika je 20. Lara je jedna od tih 20. Dakle, vjerojatnost da bude Lara je 1 od 20. Vjerojatnost da neće biti Lara prozvana, to mi je povoljan događaj. Imam 19 učenika koji bi mogli biti prozvani. Dakle, vjerojatnost mog povoljnog događaja da Lara nije prozvana je u stvari 19 od 20. Kako ovo pretvoriti? Možete na kalkulator. Ja se volim ovako zabaviti. Puta 5 puta 5. Ovdje će biti 95 kroz 100. Ovdje se odmah vidi i postotak, to je 95%, da Lara neće biti prozvana, odnosno 0,95. Ako hoću decimalni broj. Dakle, odgovor je C.